dan, dobrodošli u moj novi vlog. Danas se nalazimo na Mrakovici, odnosno nalazimo se na Kozari, planina Kozara, u blizini Prijedora, zapravo negdje između Prijedora i Banja Luke. Ovo je parking koji ćete vidjeti odmah kad dođete ovdje, tu možete parkirati, na sata gore ja sam ga ostavio. Ispred se nalazi plato, a ove stepenice gore, to je vjerovatno da idemo prema spomeniku, odnosno prema Mrakovici, međutim to ćemo vidjeti kad se popnemo gore. Sad se ispred nas nalazi spomenik žrtvama NOB, odnosno žrtvama borbe protiv fašizma. Sad idemo unutrašnjost spomenika. Sam spomenik je izgrađen, mislim da je 71. ili 72. godine i nekad je u isto vrijeme građen kad je spomenik u Jasenovcu. Poveznica između ovog spomenika i spomenika u Jasenovcu je velika iz razloga što su baš narodi iz odavde, iz Kozarca, odnosno evo vidite sad ulazimo u ove okolne zidove oko spomenika, pogledajte kako to izgleda. Poveznica je ta što su baš ti ljudi odavde odvođeni u Jasenovac i tamo bili mučeni i ubijani. Sad da probam da mogu proći između... Mogu dalje. Nema šanse. Pogledajte kako ovaj spomenik izgleda, znači može se reći da je ovo jedno od remek dijela kulture same Jugoslavije i socijalizma ovdje. Oko cijelog spomenika se otprilike nalaze ovi betonski zidovi, ima ih vamo na ovoj prednjoj strani, ovdje su dosta niži, a ovamo su dosta viši. Vjerovatno da se nikad nije desio drugi svjetski rat, ovog spomenika ne bi bilo i mi bi se nalazili u otmjenom odmaralištu za sportaše i jednoj otmjenoj vazdušnoj banji. Jer je ovo sve prije drugog svjetskog rata bila zapravo banja koja je služila za odmor sportaša i odmor velikih tenisera, ne znam nija, vjerovatno iz Kraljevine Jugoslavije, a može biti iz cijelog svijeta jer je Bosna i Hercegovina tad bila popularna. Sama planina Kozara je vrlo bitna iz razloga tog što je ovo, hajmo reći, bio centar otpora, jugoslavenskog otpora u Krajini. Zašto je bio centar otpora? Zato što su partizani u to vrijeme bili malobrojni. Isk nije ih bilo puno, a imali su ovdje dosta neprijatelja. Sami neprijatelji su im bili ustaše koji su tek preko granice tu i velik, ne toliko velik, ali povelik broj četnika. Tako da je ova planina bila uporište tog otpora. Iz kojeg razloga? Iz razloga tog, opet ponavljam, razloga tog što se partizani borili gerilski. Ako ste ikad čitali historiju i kako se branio Che Guevara, znate da su partizani i sav taj nekako socijalistički, komunistički svijet da se branio gerilski. Mislim većina osim Crvene armije, ali realno Crvena armija je imala ogromnu vojsku. Branili su se gerilski i sad, kao i Che Guevari i tom partizanskom otporu je dobro došla šuma, jer su oni u šumi imali prednost, njih je bilo malo, mogli se rasporediti i mogli su koncentrisano uništavati daleko veće vodove, na primjer njemačke ili ustaške kojih je bilo daleko puno više nego što je bilo partizana. Na primjer, na bitci na Kozari je bilo samo 6000 vojnika koji su bili spremni da se bore partizanski, dok su druga strana bio odnos 1:6. To je bilo ogromno.
unutrašnjost muzeja, odnosno predvorje muzeja u kojem se baš priča i baš je cijela izložba posvećena žrtvama Jasenovca i žrtvama holokausta u ovom dijelu Europe, u ovom dijelu Bosne i Hercegovine, ako mogu tako reći. Međutim, nije sve što se tiče Kozare vezano za istoriju Drugog svjetskog rata. Ima tu dosta drugih stvari, to je sad veliki razvoj turizma, planinskog turizma, biciklizma, alpinizma i tako od nekih stvari koje su, ajmo reći, bitnije za napredak cijelog ovog kraja i naravno same Bosne i Hercegovine. S ovim bi nekako zaključio ovaj video. Mogu vam iskreno priznat, malo mi je teško bilo snimat, iz razloga što stvarno dugo nisam snimao ništa, pogotovo s akcijnom kamerom. Tako da, nadam se da ste uživali, da vam se svidio video, malo mi je sad propao glas, da vam se svidio video i evo, pozdravljam vas s ovog mjesta i stvarno spomenik je zadivljujući, znači kao, ne znam, ovo je stvarno ono vrh socijalističke i komunističke arhitekture na ovim prostorima. Vidimo se, čujemo se i ćao.